Poštovani gledatelji, dobar dan. Ovdje na glavnom Jaskanskom trgu, Strossmayerovom trgu, idućeg tjedna bit će veoma živo. Konačno će oživjeti i ova kućica Kluba prijatelja dobrog vina, gdje ćete idućeg tjedna moći kušati najbolja vina jaskanskih vinara. O čemu se zapravo radi, saznat ćete više u našoj današnjoj emisiji. Ostanite s nama. Ovogodišnja centralna turističko-gospodarska manifestacija Jaskanske vinske svečanosti održat će se idućeg tjedna, od srijede 17. do nedjelje 21. rujna. Uvod u vinske svečanosti bio je početak ovogodišnje berbe grožđa na Plešivici prije dva tjedna, a najava ove velike manifestacije, koja će i ove godine biti produžena za jedan dan, je večerašnja izložba u Gradskoj galeriji u Jastrebarskom na temu vinarstvo i bačvarstvo. Već i ovaj vikend, znači od petka, subote i nedjelje, tjedan dana prije samog početka vinskih svečanosti, održat će se isto tako jedan niz manifestacija koje su zapravo uvertira ili uvod u tu, kako ste i sami rekli, najznačajniju manifestaciju gradsku. Počet će u petak sa otvorenjem izložbe na temu bačvarstvo i vinarstvo sa našeg područja u Gradskoj galeriji u Jastrebarskom, i ovom prilikom koristim priliku i da pozovem i naše gledatelje da se zapravo pridruže ovoj izložbi u petak u 20 sati na večer, znači u Gradskoj galeriji, jer će vidjeti jednu zanimljivu postavu same tradicije proizvodnje bačava na našem području. Što se tiče samih vinskih svečanosti od srijede do nedjelje, što nam zapravo pripremate, što će moći oni koji dođu ovdje u Jastrebarsko, što će moći sve vidjeti? Upravo ideja i produljenja vinskih svečanosti za jedan dan je i zapravo u funkciji da se poveća ponuda, da se građanima ovoga grada i svim onim namirnicima koji će posjetiti naše vinske svečanosti pruži nešto novo. Moram naglasiti da je dobra činjenica da se ove godine u samu organizaciju vinskih svečanosti aktivno uključuju vinari. Naročito bih tu, postoje naravno udruge vinara na našem području, a naročito bih istaknuo udrugu Kluba prijatelja dobrog vina, koja zapravo i okuplja sve vinare s ovog područja, koji su evo ove godine zaista aktivno uključeni u samu organizaciju, jer će i svojim programom, naravno vinskim programom, vinskom ponudom na glavnom gradskom trgu svakoga dana imati po jedan specifičan program. To se odnosi na kušanja određenih sorata vina, uspoređivanje tih vina, pariranja vina sa određenim kulinarskim specijalitetima karakterističnim za ovo područje, primjerice kao što je copanjak i slično. I naravno, udruga vinara će se i na jednom zajedničkom štandu predstaviti i u samom šatoru, koji će i ove godine biti postavljen na parkiralištu Mars centra u Jastrebarskom. I sad vjerojatno sve one koji će doći u Jastrebarsko sigurno zanima i taj kulturno-umjetnički zabavni program koji će se održavati u tih nekoliko dana u tom velikom šatoru dolje kraj trgovačkog centra Mars. Pa recite nam, što ste zapravo vezano uz to pripremili ove godine? Mogu reći da i ove godine su uključena gotovo sva kulturno-umjetnička društva, puhački orkestri, glazbeni sastavi sa našeg područja, i zapravo će ljudi moći vidjeti kompletnu ponudu kulturnu našega grada. Treba ovdje istaknuti, znači, i učešće Centra za kulturu, udruge Hit Jaska i, znači, glazbene radionice Centra za kulturu. Dio programa će se održavati i na samom Strossmayerovom trgu i naravno u šatoru dolje u večernjim satima, nastup estradnih izvođača. Svaki dan to će biti po jedno eminentno ime hrvatske estrade. Ono što je još bitno za naglasiti, da u subotu, znači tjedan dana prije početka vinskih svečanosti, će biti upriličena promocija spota Plešivica curica, koju je za promociju Plešivice napravio Zrinko Tutić. Organizatori ovogodišnjih vinskih svečanosti, koje će se u Jastrebarskom održati od 17. do 21. rujna, su grad Jastrebarsko, Zagrebačka županija te udruge vinara, a sve to pod pokroviteljstvom Ministarstva poljoprivrede i šumarstva.
Na sjednici odbora za dodjelu javnih priznanja Jaskanskog gradskog vijeća otvoreni su pristigli prijedlozi za ovogodišnju nagradu i plaketu grada te nagradu za životno djelo. Članovi odbora nisu imali lagan zadatak jer trebalo se odlučiti između više pristiglih prijedloga za one koji će biti predloženi gradskom vijeću na usvajanje. Nakon poduže rasprave, članovi odbora odlučili su za nagradu grada predložiti poduzeće Beton Lučko, koje je u prošloj godini kupnjom nekadašnjeg Progresovog pogona pokrenulo proizvodnju betonskih elemenata za građevinarstvo i otvoriti 50-ak novih radnih mjesta. Za nagradu grada predložen je Jaskanski dom zdravlja, koji je nivoom i kvalitetom zdravstvene usluge jedan od najbolje organiziranih u Zagrebačkoj županiji. Od pojedinaca za nagradu grada predložen je Josip Šaban, ravnatelj srednje škole Jastrebarsko, a za plaketu grada Željko Banjavčić, poznati jaskanski voćar. Plaketu grada dobit će i gradsko društvo Crvenog križa. Dvoje naših sugrađana predloženo je za nagradu za životno djelo. Obojica su gotovo sav svoj život posvetili kulturi i radu s mladima. To su poznati jaskanski glazbeni djelatnik Stanko Filković te poznati jaskanski hrvatski pisac Nino Škrabe, koji će ove godine zajedno sa gradskim kazalištem obilježiti 35 godina rada i vođenja dramske družine Tomo Miklošić i 25 godina dječje dramske družine Ivana Brlić-Mežuranić. O prijedlozima odbora raspravljat će gradsko vijeće i donijeti konačnu odluku krajem ovog mjeseca. Svečanom sjednicom općinskog vijeća i poglavarstva te otvaranjem magistralnog vodovoda u Kupincu je protekli ponedjeljak na blagdan Male Gospe obilježen dan općine Klinča Sela. Općina Klinča Selo pretežna je poljoprivredna općina, a danas broji nešto više od 5000 stanovnika. Sa svojim proračunom od 6 milijuna kuna godišnje nije u stanju učiniti mnogo na stvaranju uvjeta za brži gospodarski razvitak, rekao je ovom prilikom načelnik općine Milan Bencetić. Zahvaljujući Fondu za regionalni razvoj i Hrvatskim vodama, izgrađeno je 6,5 km vodovodne mreže. Čestitajući dan općine, ministar poljoprivrede Božidar Pankretić nije zaobišao aktualnu poljoprivrednu temu, štetu od ovogodišnje suše, koju će ministarstvo sa 400 milijuna kuna pokušati barem malo ublažiti. Ono što smo učinili u vladi, u ministarstvu, je sigurno izdvajanje gotovo na početku kada sam najavio da ćemo uspjeti izdvojiti 400 milijuna kuna za nadoknadu od elementarne nepogode, mnogi nisu ni vjerovali. Jer taj fond prije iznosio je nekih 20 milijuna kuna i gotovo nikad se nije ni izdvajalo više. A međutim, shvaćajući na početku koliko je teška ova elementarna nepogoda, bili smo u vladi se napregnuli, a posebice u ministarstvu, da izdvojimo taj dio sredstava. Evo, mi smo sada završili gotovo sve elaborate i možemo očekivati u narednih 30 dana isplatu tog novca. Svečanost obilježavanja dana općine Klinča Selo svojim nastupom uveličili su i članovi pjevačkog društva Antun Radić iz Okića. Vrijednu obljetnicu 50 godina uspješnog rada protekle nedjelje obilježilo je dobrovoljno vatrogasno društvo Čeglji. Proslava je započela svečanim mimohodom vatrogasaca Čeglji i njihovih gostiju predstavnika gotovo svih vatrogasnih društava s područja Jastrebarskog, ali i prijateljskih društava Karlovačke županije. Društvo danas broji preko 70 aktivnih članova, rekao je ovom prilikom predsjednik DVD-a Čeglji Boris Gojšić, naglasivši pritom da je njihovo društvo jedno od najmlađih po starosti njegovih članova. Pa danas DVD Čeglji na moje osobno zadovoljstvo mislim da je jedan od najmlađih DVD-a u gradu Jastrebarskom pa i šire. Mislim da DVD Čeglji u svakom slučaju ima jedan od najmlađih upravnih odbora u vatrogasnoj zajednici grada Jastrebarskog, pa mogu usudim se reći i u cijeloj Hrvatskoj nam je prosjek godina oko 25. I od danas DVD Čeglji ima, kao što smo čuli, 75 članova, od toga ih je 50 ispod 30 godina. Što mislim da u svakom slučaju ima značajnu perspektivu. Znači, tradicija se i ovdje nastavlja u Čeglji. A što zapravo imate od opreme? Čuli smo da izlazite i na vježbe i na požare. Pa od opreme trenutno imamo vatrogasnu kombi vozilo TAM T-75 i vatrogasnu cisternu FAP.
Međutim, problem je s tom opremom što su oba dva vozila preko 30 godina pa i nisu baš u najboljem stanju. A što se tiče intervencija, mi smo eto na ovom području određeni od vatrogasne zajednice grada Jastrebarsko da pokrivamo područje, kako smo mi to zamislili, od Novaka preko Izimlja, Čeglji, Guci, Vukšin, Šipka. Prije 50 godina nekolicina mladih ljudi, među kojima tada 16-godišnji Antun Domjančić, odlučila je osnovati u Čegljima vatrogasno društvo. Antun Domjančić i sada se rado prisjeća tih dana. Kako to da ste se odlučili na osnivanje društva? Sam 16 godina star i imali smo dobre prijatelje, kolege i tako se sklopili. Vidimo ova društva po Draganiću, po Izimlju, po Novak i ovo sva društva. Pa rekao, dečki, idemo i mi osnovati neko društvo. I tako smo se odlučili da smo i mi osnovali neko društvo vatrogasno. I dobro smo ga držali i bili smo od najbolji, skoro najbolji, makar smo bili mladi, ali smo bili disciplinovani. Recite nam, evo, niste imali vjerojatno onda ni opreme, ni vatrogasnog doma, poslije ste sve izgradili? Nismo, sami smo si kupili i kape i bluze, sami smo među sebe sabrali novce i kupili, tako da smo bili malo obučeni. Osnivačima društva i najaktivnijim članovima na svečanosti u nedjelju uručene su medalje i priznanja, a na ovoj vrijednoj obljetnici DVD-a Čeglji među ostalim čestitao je i jaskanski gradonačelnik Boris Klemenić. Još ove godine trebali bi započeti istražni radovi na klizištu u Svetoj Ani, kojem je ugrožena crkva Svete Ane i Svetojansko groblje. Najvažnije je prikupiti sredstva za istraživačke radove koji su iznimno skupi pa je potrebna pomoć državnih institucija. Stoga je prošli tjedan u Jastrebarskom i Svetoj Ani boravio Alfred Obranić, pomoćnik ministra za javne radove, obnovu i graditeljstvo i u razgovoru sa dogradonačelnikom Jastrebarskog Zvonimirom Novoselom i predsjednikom društva Eko Svetoj Ana Josipom Erbenom upoznao se sa problemom klizanja terena u Svetoj Ani te obećao pomoć ministarstva. To je razlog zbog čega sam danas u Jastrebarskom, zato jer sam već prije par mjeseci bio upoznat sa problemom klizišta koji ugrožava groblje i crkvu. Ja sam došao prvenstveno radi groblja, zato jer groblja spadaju u komunalnu infrastrukturu i uvjerio sam se zaista da je opseg potrebnih radova takav da lokalna samouprava ni u kom slučaju ne može taj problem riješiti. I evo ga, mi smo se sad u ovoj prvoj fazi uključili da sufinanciramo istražne radove, nakon kojih ćemo dobiti točne podatke i moći ocijeniti opseg potrebnih radova da se izvede sanacija i na taj način i sačuva groblje na postojećoj lokaciji, a vjerujem i poznata Svetojanska crkva. Istražni radovi su zahtjevni i veoma skupi, rekao nam je Alfred Obranić. Pa to su relativno skupi radovi, zato jer osim ove terenske prospekcije, neophodna su u svakom slučaju bušenja na dosta nepristupačnom terenu, a svako bušenje kako god da je poprilično košta, zato smo se uključili, velim, to su, možemo računati da će istražni radovi koštati otprilike oko 300.000 kuna, a to je u svakom slučaju puno za grad proračuna kakva je Jastrebarsko. Članovi Povjerenstva za mladež Jaskanskog gradskog poglavarstva održali su u protekle srijede treću po redu sjednicu na kojoj je najviše riječi bilo o nacrtu nove odluke o stipendijama učenika i studenata koje dodjeljuje grad Jastrebarsko. Članovi povjerenstva dali su svoje primjedbe i dopune pojedinih članaka odluke o kojima će konačnu riječ dati Jaskansko gradsko poglavarstvo. Nakon uspješno provedene ljetne igraonice, Domagoj Šlat pripremio je projekt zimske igraonice koji je u srijedu predstavio članovima povjerenstva. Zimska igraonica, u kojoj bi najviše bilo skijanja, sanjkanja i orijentacijskog kretanja, održala bi se za vrijeme zimskih školskih praznika. Poduzetnički centar u Jastrebarskom organizirao je jučer za jaskanske poduzetnike i obrtnike te polaznike seminara za savjetnike u poduzetništvu okrugli stol na temu aktualni porezni propisi u području gospodarstva. Poduzetnički centar Jastrebarsko u svojim aktivnostima ima i okrugle stolove. Budući da se ulazi u zadnji kvartal poslovne godine, svjesni smo toga da je to vrlo važna problematika, znači aktualni porezni propisi u području gospodarstva, gdje se nastoji, znači,
ići onom da nepoznavanje prava škodi, znači bolje znat, pa što manje griješit i zapravo iskoristiti sve ono što se dade, što je u interesu poduzetnika i obrtnika da bi ostvarili što bolje rezultate i ostvarili što bolje olakšice u svojem poslovanju. Poduzetnički centar je krenuo i dalje sa edukacijom savjetnika u poduzetništvu, to je već sada jedan napredni tečaj. Tako je, to je znači napredni tečaj, to je izobrazba za savjetnika u poduzetništvu, znači drugog stupnja, korisnici te izobrazbe su savjetnici u poduzetništvu koji su prošli osnovni stupanj, znači certificirani su, dolaze opet savjetnici iz područja Županije Zagrebačke, znači tu ima iz Dugog Sela polaznika iz općine Križ, pa onda ima iz ostalih dijelova Zagrebačke županije, naravno iz Jastrebarskog isto tako. Kako ste zadovoljni odazivom i tim prisustvom na nastavi? Pa, mi smo zadovoljni. Naravno da ćemo otvoriti još jedan termin, jer nemoguće zapravo sve odraditi u jednom terminu, to je razumljivo, zato što uvijek ima tih obveza na koje se mora stići i vjerujemo da će onda na taj drugi termin stići, međutim tu postoji mogućnost čak i jedne regionalne suradnje. Razgovarat ćemo i s Karlovcem, budući da on ima manje savjetnika i nemoguće je da će on to samo moći organizirati, pa ćemo mi ponuditi da to bude u Jastrebarskom, pa da to bude eto malo i jedna međuregionalna suradnja. Na temu poreznih propisa u gospodarstvu govorili su financijski stručnjaci Zagrebačke revizorske kuće Remar i tvrtke Hipokrat. Okruglom stolu prisustvovali su uglavnom polaznici seminara, dok je odaziv jaskanskih poduzetnika bio nažalost mali. Osnovcima koji su dio ljetnih školskih praznika proveli stječući osnove znanja na računalima, prošloga su tjedna u Jastrebarskom podijeljene pohvalnice. U Centru za kulturu, gdje se tečaj održavao, 24 je učenika, uglavnom nižih razreda, primilo pohvalnicu za sudjelovanje u radu prve informatičke ljetne radionice. Božena Jengić-Antonijević, ravnateljica Centra za kulturu, na čiju se inicijativu po prvi puta tijekom ljeta nudio u centru sadržaje edukativnog karaktera, zadovoljna je rezultatima. Osim toga, kroz igru mali su informatičari izradili i plakat jaske u izradi kojeg je svaki polaznik radionice imao svoj mali prilog. Recite nam, ima li interesa da se i kroz godinu ovakve aktivnosti u Centru za kulturu događaju? Interesa bi bilo, ima dobre volje, snašli bi se mi za drugo, snašli bi se za opremu, snašli bi se za sve, samo nam fali prostora. Dakle, onda čekamo do sljedećeg ljeta? To ćemo morat pričekati, a sljedeće ljeto zna se. Previše dobro bilo ovo ljeto da bismo propustili to napraviti iduće. O informatičkoj radionici govorio je i voditelj tečaja Zdravko Radić ispred tvrtke Damigo iz Zagreba. Pa ja sam vrlo, vrlo zadovoljan sa radionicom. Djeca su vrlo ozbiljno shvatila kompletan ovoga taj program. Bili su više zainteresirani nego što sam ja uopće očekivao. Počinjali smo ranije, završavali kasnije, igrali se, zabavljali, naučili dosta toga. Sve u svemu bilo nam jako lijepo. Aktivnosti su se održavale, kao što znate, u samom prostoru Centra za kulturu, a onda smo još imali izlazaka, fotografirali smo značajnija mjesta u Jastrebarskom. Djeca su znači i u prirodi provela, sve to poslije toga obrađivali na računalima i dobili, evo recimo plakat je jedan takav rezultat kad se te obrade gdje se vidi što su sve djeca sama snimila i isto tako kad se obradila računalno i proizvod je taj plakat kad se ovo što se može vidjeti. Jel? Konačno je tako ljeto, odnosno školski praznici u Jastrebarskom, za neke učenike bilo i sadržajno ispunjeno. Informatička radionica u Centru za kulturu pružila je mogućnost učenicima da uče i da budu kreativni, a opet sve to kroz igru i zabavu. Jedina jaskanska privatna galerija Slika Tin obitelji Beketić osnovana je prije 10 godina, a već 8 godina zaredom u Pribiću, rodnom mjestu kardinala Kuharića, organizira likovnu koloniju na koju radu dolaze slikari i kipari iz Zagreba, Karlovca, Jastrebarskog, Rijeke, Opatije i drugih gradova.
oduševljeni dolinom kardinala, uvijek pronađu neku inspiraciju više i vrate se kući lijepih dojmova. Vi rado dolazite ovdje u ovaj pribički, krašički kraj, zapravo u dolinu kardinala? Pa ovo mi je druga godina što sam ovdje i stvarno oduševljena sam i ljudima i krajem, pitomim. Ovo je na neki način lijepi kraj, dobra inspiracija. Pa je, a uvijek se nađe motiv. Što god da slikamo u prirodi, uvijek se nađe dobar motiv. Recite, volite inače slikati pejzaže ili... Volim, pretežno slikam pejzaže. Vi dolazite iz Rijeke? Je. Često ste ovdje ili samo na kolonijama? Ma, ja dolazim tu na koloniju, u Krašić i u Jezerine tu. Ovdje sam drugi puta na koloniji. Vi se bavite kiparstvom? Je. I što zapravo, u čemu najviše radite? Pa uglavnom radim u plemenitim materijalima. To znači kamen, rog, bakar. Radite u svili? To je nešto, da, malo neobično. Nešto novo, da. Mislim, novo, relativno novo. Malo ljudi radi na svili jer je na svili puno zahtjevnije raditi. Akvarel je kao klasičan akvarel, ali je drugačiji izraz, drugačije se preljevaju boje, mora se raditi brzo. Nema ono pogrešaka, jel? Znači sve odjednom ide onako u jednom mahu, kako bi ja to rekla. nema korekcija. Ne. Jeste inače kipar? Jesam, akademski kipar. Ovo što radite ovdje, to je u glini, u čemu je? Modelirano u glini. A ovo ovdje, to su zapravo, to su samo skice ili što je to? Pa to su meditacije na temu vila. Dolazak na koloni sam iskoristio da radim na temu koja me inače zanima, vile i nimfe. Eto, to je prilika da nešto... Ovdje u ovaj krašički, ili da tako nazovemo, dolinu kardinala, inače dolazite ili ovako samo na stočno? Bio sam prije jedno 7 godina, ne znam sam baš točno, kad je bio natječaj za kardinala Stepinca. Krasna dolina, krasan kraj. Ivan Beketić, vlasnik galerije TIN, rekao nam je da je ove godine, nažalost, ovo druženje slikara potrajalo samo jedan dan. Tako je protekle subote u Pribić došlo 30 umjetnika. Gospodine Beketiću, jeste li zapravo zadovoljni odazivom tih slikara, tih ljudi koji dolaze na te vaše kolonije, likovne radionice? Pa, ja sam uglavnom zadovoljan i zadovoljan sam njihovim odnosom prema kraju, zadovoljan sam njihovim radovima, jer mi tu ipak registriramo povijest, arhiviramo povijesne stvari, jer ipak mi to radimo u Pribiću gdje ima puno ruralnog, rustikalnog, tako da ne određujemo slikarima teme, slikar se može okrenuti oko sebe i tema mu je pred njim, inspiracija je potpuna. Galerija nije neki unosan posao. Kako to da ste se odlučili? To je zapravo samo lijepo, to je za one koji vole uživati u lijepome, u lijepim slikama, u lijepim predmetima. Tu je ljubav od moje mladosti prema tome. Ja sam između ostalog surađivao, radio i slikovnim društvom Ljubo Babić. Došlo je vrijeme kad sam recimo ipak došao, s obzirom da imam svoj prostor na to, s obzirom da mi je kćerka završila školu za primijenjenu umjetnost. Eto, malo smo se udružili i na nagovor mnogih slikara, eto, napravili smo nešto, krenuli smo krvavo, može se reći, nije ni danas lijepo, ali kad se radi s ljubavlju, ovo stvarno radimo s ljubavlju, ja i moja familija. Ako kojim slučajem navratite u Jastrebarsko, svakako posjetite galeriju TIN i razgledajte radove brojnih slikara, pa i one koji su nastali na likovnim kolonijama u Pribiću. Nogometaši Jaske dobro su započeli jesenski dio natjecanja jedinstvene županijske lige. U 4 kola osvojili su maksimalan broj bodova i trenutno drže prvo mjesto na tablici, ispred Vinogradara koji ima isti broj bodova, ali nešto slabiju gol razliku. Prošli ponedjeljak Jaskanci su na centrali ugostili momčad prvoligaša Zagreba i odigrali prijateljsku utakmicu na zadovoljstvo brojnih ljubitelja nogometa u našem gradu. Iako je rezultat u ovom slučaju najmanje važan, spomenut ćemo ipak da je očekivano pobijedio Zagreb rezultatom 4-0.
I na kraju današnje emisije još jednom se vraćamo jaskanskim vinskim svečanostima. Naime, večeras od 20 sati ovdje u Gradskom muzeju u Jastrebarskom bit će otvorena izložba na temu vinogradarstvo i bačvarstvo. Dakle, za 2,5 sata možete doći ovdje u Gradsku galeriju, Gradski muzej u Jastrebarskom i pogledati ovu izložbu, otvorenje ove izložbe. A o čemu se zapravo radi, više ćemo saznati od kustosa Jaskanskog muzeja, gospodina Mirka Škrabe. Gospodine Škrabe, o čemu se zapravo radi, o kakvoj to izložbe? Pa mi svake godine za vinske svečanosti napravimo nekakvu prigodnu izložbu. Lani je bila vinski pehara, čaša, bilikuma. Ove godine smo, pošto je to, hvala Bogu, jedini obred koji je još u Jaski valjda ostal, bačvarski, i koji ima sad na novoj dalje perspektive, jer su počele barik, bačve i to, a imamo i jedan taj naš jaskanski obrednik, je mlad čovjek, poduzetan, i htjeli smo prikazati uopće povijest tog obrta, sve predmete, sve faze proizvodnje bačve, sve proizvode bačvarske, između ostalog i o starim bačvarima koji su nekad bili familijama, a uz to je uklopljeno i vino naših proizvođača koje je izloženo u prigodnom ambijentu, jasno bačvarskom. Ćemo možda moći kušati? Pa ako Bog da, ako ne sad, ali ove dane se sve bude pomalo kušalo, ne? I onda je to je zapravo, i stojimo ispred ove bače pred muzejom, na nekakvu inicijativu, dogovor, uvijek se priča da se Jaska mora cijela živit nekak s tim danima vina, vinskim svečanostima, i ove godine smo uspjeli na 5 lokacija u Jaski budu velike bačve, veliki sudi, ukrašeni sa sredicama, natpisima, tako da kad čovjek sa strane dođe u Jasku, bilo da je u Jaski, se neke događa. Evo, poštovani gledatelji, bilo bi to sve u našoj današnjoj emisiji, dakle, idućeg tjedna svakako nam vratite u Jastrebarsko. Našu emisiju možete pogledati ponovo za tjedan dana u ovo isto vrijeme. Srdačan pozdrav i doviđenja.